Mislav Leko, naš današnji sugovornik uoči slavonskog derbija. Netko će možda reći kakav je to derbi kada je Osijek na trećem mjestu, a Cibalija pretposljednja. Međutim, Mislave, kada igraju dva jedina slavonska prvoligaša, onda i taj epitet derbija ipak moramo spomenuti. Pa točno tako, nama svaka utakmica s njima, s Cibalijom je posebna i uvijek je lijepo igrati taj slavonski derbi. Sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica, neće biti lako kao i uvijek protiv njih. Oni su ove sezone dosta loše stoje, ali dosta dobro igraju. Tako da očekujemo jednu tešku utakmicu, pogotovo na njihovom terenu odigrali su dosta dobrih utakmica i protiv Rijeke i protiv Dinama. Tako da sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica, ali ako mi budemo pravi, ne smijemo nećemo pobijediti. Stanko Mršić više nije trener Cibalije, došlo je do smjene za kormilom. Siniša Sesar će voditi momčad protiv Osijeka. Međutim, ipak igrači su ti koji igraju, koji su na terenu. O njima najviše ovisi kako o prvotimcima Cibalije, tako naravno i o našim Osjećanima. Tako je, ali uvijek ta promjena trenera, ne uvijek, ali u većini slučajeva donese taj neki pozitivan šok. Tako da moramo i naravno i na to pripaziti, ali opet ponavljam, jako puno toga o nama ovisi. Ako mi budemo pravi, ne smijem da ćemo otići 3 boda kuće. Da, složio bih se da je kvaliteta definitivno na strani Osijeka. Sjećamo se one prve utakmice ove sezone između bijeloplavih i nebeskoplavih iz Vinkovaca. Bilo je 2-0, međutim, sjećam se do neke 60. minute, nije to baš bilo ni lako, ni jednostavno. Je, tako je. Dosta smo se mučili s njima i prvo poluvrijeme. Imali su neke polušanse, ali onda ušao Mioć i ne sjećam se još koji je bio, Perošević s njim i preokrenuli su utakmicu i to je naša kvaliteta ove sezone, tako da imamo dosta širok kadar i kogod uđe spreman je odlučiti utakmicu.